Ja sam Derviš Selimbašić, dolazim iz Kladnja. Imao sam problema sa zdravljem. U zadnjih 4 mjeseca dobio sam napad gušenja, te sam otišao kod liječnika gdje sam vršio pretrage, snimanja pluća, srca, štitne žlijezde. Međutim, ništa mi nije to pomoglo. Imao sam gušenje u vratu, nisam mogao da dišim. Čuo sam od svoje bližnje porodice koja je prije dolazila kod doktora za tretman. A nakon što sam snimio CT vrata, gdje mi je bio oštećena vratna kičma, došao sam kod doktora Škarici, gdje sam prvom tretmanu osjetio odmah olakšanje u grudnom košu i normalno disanje. Te nisam imao više tolike probleme i tegobe koje sam imao u prethodnom periodu. Nakon toga sam došao još na drugi tretman, gdje sam izgubio te sve bolovi, su nestali u grudima, u vratu, normalno sam disao i funkcionisao. Prije tretmana kod doktora Škarice imao sam problema sa gušenjem, problema sa disanjem, problema sa glavoboljom, sa vratom, sa kičmom, nisam uopšte mogao funkcionisati normalno. Stalno sam imao potrebu za disanje, nisam imao dovoljno zraka u plućima, nisam mogao da dišem uopšte. I tako da posle tretmana sam izliječen 100%.